Sina i Svetoga Duha. Bog je ljubav. Naša vjera uči nas da je Bog jedan u tri lica. Bog je jedan zato što je Otac, zato što je jedna božanska suština, a od vječnosti rađa Sina i ishodi Svetoga Duha. Osnov međutrojičnih odnosa je ljubav. Otac voli Sina i Svetoga Duha. Sin voli Oca i Svetoga Duha, Duh Sveti voli Oca i Sina. Ta božanska ljubav manifestuje se među licima Svete Trojice. Jedan Bog, tri lica, Bog je ljubav. Zato možemo reći da je On upravo ljubav. Bog nas, draga braća i sestre, poziva također da budemo slični njemu i da volimo. I danas u čitanju Svetog Evanđelja čuli smo kako Hristos Gospod izdvaja od cijelog zakona dvije zapovijesti. Ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom snagom svojim, svom mišlju svojim. I druga kaže, važna kao i prva, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ovo ispunimo i imat ćemo život vječni, kaže Hristos Gospod. Kako to treba da izgleda u praksi? Kako mi to treba da volimo Boga? Boga treba voljeti, On je naš tvorac, Otac nebeski, On nam daje sve u našem životu, dao nam je život, daje nam sve u našem životu, daje nam naše bližnje, dakle sve smo dobili na dar, dao nam je Sina svoga da nas iskupi od grijeha, dao nam je blagodat Svetoga Duha, posredstvom Sina, dakle treba tu istu ljubav da mu uzvratimo svojom ljubavi ka njemu i svojim životom da pokažemo da smo dostojna djeca Božja, ispunjavajući sve što Gospod Bog od nas traži. No, kada krenemo ka Gospodu, trebamo imati u vidu i bližnjega svoga, jer Gospod Bog traži od nas da volimo ne samo njega, nego i bližnjega svoga kao samoga sebe. Tu često dolazi i do nekih krupnih pitanja za svakoga čovjeka pojedinačno. Kako voljeti bližnjega svoga, šta kada me uvrijedi, šta kada se zavadim sa nekim, kako da oformim odnos. Najčešći problem u našim međuljudskim odnosima svakako jeste samoljubivost. Samoljubiv čovjek ne voli ni Boga, a ne može, ako ne voli Boga, ne može voljeti ni bližnjega svoga. On voli samo sebe. To je čisti egoizam. I onda smatra da je on najvažniji, a to je potkrijepljeno svakako njegovom gordošću, koja je osnov svakoga grijeha koji čovjek može učiniti, a znamo da je zbog gordosti pao sa neba najsvjetliji anđeo i postao neprijatelj Boga i čovjeka, demon, i on se gordi, protivi i nastoji i danas i sada da se protivi, da uništi sve ono što je dobro, što je Božije, a i da čovjeka odvede u propast. Dakle, samoljub je veliki grijeh koji čovjek treba iskorijeniti iz svoga srca i shvatiti da je to zaista prepreka za njegovo spasenje. Sveti apostol veli, ko kaže da voli Boga, a mrzi bližnjega svoga, lažov je. Pogledajmo kako su ove dvije zapovesti, draga braće i sestre, povezane. Ne možemo reći da volimo Boga ako mrzimo bližnjega svoga. Isto tako, ne možemo reći da volimo bližnjega svoga ako ne volimo Boga. Jer ta ljubav je međusobno povezana. Kako ćemo voljeti tvar, a ne volimo tvorca? Tu nešto nije u redu. A svjesni smo opet, imamo svijetli primjer u našoj crkvi, kako ljubav je moćna. Ona prosto zrači jednom božanskom energijom. Uzet ćemo za primjer naše porodice. Tamo gdje porodica
živi u ljubavi, slozi i miru, vidimo da je to jaka porodica. Takvu porodicu ne može lako pokolebati neko iskušenje. Ona je stup, ona je osnov i primjer u društvu. Onda kažu ljudi, vidi kako su fini ljudi, on je iz te i te porodice. I to je česta rečenica u našem svakodnevnom razgovoru. A onda, ako imamo ljubav i u porodici, prvenstveno ako imamo ljubav ka Gospodu, prema bližnjem svom, mi ćemo jednostavno uticati i u društvu i biti na pravom putu vjere koji vodi u život vječni. To je vjere i ljubavi ka Gospodu i zajednice u carstvu njegovu. I još nešto. Kaže, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Na kraju želim i ovu zadnju riječ iz zapovijesti da vam malo protumačim. Dakle, ljubiti samo sebe kao samoga sebe. Dakle, Gospod nam i to stavlja kao zapovijest da volimo sebe, da ne budemo egoisti, nego da vodimo računa o svom spasenju. Voljeti sebe znači biti odgovoran čovjek prema svojoj ličnosti i nastojati da svoju ličnost čuvamo od svega onoga što ne valja, prvenstveno od grijeha i da se izgrađujemo kao sljedbenici Hristovi koji su na putu ka carstvu nebeskom. Neka na zdravlje i na spasenje sveta liturgija. Amin.